Velik broj različitih projekata obilježio je posljednjih 12 mjeseci u općini Križ. Između ostalog, veliki napori male općine pokazali su se u izgradnji reciklažnog dvorišta, koje nastaje u suradnji s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Samom realizacijom ovog reciklažnog dvorišta došli smo do faze da se sav otpad u općini Križ može zbrinuti na propisani način. Osim toga, Dom kulture Milka Trnina u Vezišću dobio je novo ruho zahvaljujući suradnji sa Zagrebačkom županijom, a nastavljeni su i radovi na lokalitetu Sipčina. Ulažemo i vlastita sredstva iz proračuna, ali i sredstva od strane Ministarstva kulture i Arheološkog zavoda. No to nisu jedini radovi ove godine u Vezišću. 15.000 kuna uloženo je u ribarsku kućicu gdje smo sanirali krov za naše vrijedne ribiće, ali i sve ostale posjetitelji koji dolaze na ovu prekrasnu lokaciju. Postavljen je semafor kod osnovne škole u mjestu Novoselec, a uz potporu Ministarstva branitelja uklanjaju se i arhitektonske barijere za osobe s invaliditetom. Ja bih izdvojio novu fasadu i stolariju na Domu kulture koje smo realizirali prošle godine, pristupna rampa za invalide i također nove panoje koje su iza nas. Imamo već partnerski odnos sa tvrtkom INA d.d. pa tako i galerijski prostor koji je realiziran u sklopu 4 prijavljena projekta. Tijekom ove godine potpomogli smo realizaciju obnove tornja crkve, novu rasvjetu koju smo postavili oko crkve i samim time smo pospješili, odnosno poboljšali samu vizuru centra Križa. Od 2008. do danas neiscrpna tema u općini Križ investicija je u mjestu Bunjani, koja slovi kao najzahtjevnija u povijesti općine Križ, a njena vrijednost iznosi preko 20 milijuna kuna. Radi se o odvodnji, sa pročistačem i kanalizacijom i sa pješačkom stazom. Ukupna dionica iznosi 4,5 km, od čega bi u prvoj fazi trebalo biti asfaltirano 2 km ove godine, a u proljeće iduće i nastavak. Općina Križ upravlja s više od 50 km nerazvrstanih cesta, pa su tako ove godine sanirane udarne rupe u asfaltu, obnovljeni postojeći cijevni propusti i nasipane makadam ceste. Također obnovljen je i ojačan završni sloj nerazvrstanih cesta i ulica u naseljima Obedišće, Križ, Donji Prnjarovec i Novoselec. Izdvojio bi asfaltiranje Vinogradske ulice, Školske ulice i sanaciju nogostupa iznad sportskog parka. U suradnji sa Zagrebačkom županijom novim slojem asfalta u cilju povećanja sigurnosti na cestama, do kraja godine obnovit će se više od kilometar cesta na području općine Križ. To su radovi koje se rade po mjesnim odborima sukladno željama, ali također i prema potrebi same sanacije. Do sada je očišćeno i preko 20 km odvodnih jaraka u suradnji s Hrvatskim vodama i Županijskom upravom za ceste Zagrebačke županije. Iz Širinice dobio 1,2 km nove vodovodne mreže koje je općinu Križ koštalo 700.000 kuna. U području cjelokupne općine ukupno smo uložili 750.000 kuna gdje je na desetke građana dobilo novi priključak za vodu. Osim toga, radi se i na poboljšanju plinske mreže. U Novoselcu u duljini od 800 metara mijenja se plinska mreža što obuhvaća i priključke na kućanstva. Dio radova snosi IVA plin, dok smo mi iskoristili priliku i izdvojili iz proračuna preko 100.000 kuna kako bi stanovnici ovog dijela Novoselca dobili novi asfalt, odnosno novu pješačku stazu. Tijekom 2016. godine zbog zastarjelosti je stavljen van snage detaljni plan uređenja središta Križa. Izrađena je prethodna studija isplativosti za potrebe definiranja koncepcije aglomeracije Križ-Novoselec, te su provedene i 5. izmjene i dopune prostornog plana uređenja općine Križ. Usvojen je i strateški razvojni program općine Križ za razdoblje 2016. do 2021. Navedena dokumentacija od strateškog je značaja za razvoj lokalne zajednice, a cilj općine Križ stvoriti je pozitivnu poslovnu klimu koja će rezultirati zadržavanjem mladih u općini Križ. Na području općine Križ možemo najaviti ukupno 8 investicija u različitim fazama, to bi u prijevodu značilo zapošljavanje lokalnog stanovništva i naravno punjenje općinskog proračuna. Više radnih mjesta znači i više obitelji kojima će trebati dječji vrtić. Upravo izgradnja novog dječjeg vrtića vrijednosti 11 milijuna kuna projekt je od iznimne važnosti. Ovo je lokacija od 10.000 kvadrata gdje će 2017. niknuti novi dječji vrtić.
Novi dječji vrtić koji će primati otprilike 150 djece prema zadnjim državnim pedagoškim standardima. Mještani općine Križ s nestrpljenjem očekuju novi 14. rujna, kada će planirani projekti biti završeni, a novi tek započeti.